Došli su nam napokon Ninja Kornjače u Fortnite. I naravno, ja sam sve kupio iz item shopa. Obavezno stisnite taj like sa nalce moje, te pretplate se na kanal, zato jer možete osvojiti 1000 V-Bucks. U shop koriste kod Markonix za full Andrej lobby. Igrajte moj 1-1 mapu, kod mape je u opisu videa. Evo nas Fortnite sa nalce moje i napokon su izašli Ninja Kornjače. Tako je, ja sam izabrao Donatella, pošto mi je Donatello najdraža Ninja Kornjača. Obavezno mi u komentare pišite neke izazove koje želite da snimam. Danas snimamo Ninja Kornjače izazov, znači moram vinati sa Ninja Kornjače skin i pišite mi u komentare koji su vama najdraže Ninja Kornjače, ako ste gledali, ja sam gledao kad sam bio mali i onaj Splinter štakor najjačilo malo. Idemo sada vinati game sandalice moje, jedva čekam i to je to, obavezno se pretplatite na kanal ako još niste, još 4000 sandalica nam fali do 200 000, oh my god, kako je to velika brojka. Izgleda da niko nije landao sandalice moje, oh my god, evo ga, aha, ovo je onaj EMP, znači da budemo nevidljivi, to nam trenutno ne treba, to je to, imam ovaj cardboard box, šta apsolutno ničemu ne služilo, va, ali nema veze, okej, čujem nekoga ispod mene, aha, to je ovaj NPC, okej, NPC je umro, imamo nekog iza mene, li? Oh my god, slavcu me, on je mrtav 100%. Di je on? Oh my god, stalca moj, šta se upravo desilo? Ove lik je htio me rašati, jeste skužili, iza mene bio, ali naravno ja sam bolji igrač od njega, lomao. Skoro sam umro od najvećeg Andrejka Pandrejka. Da, ubijanje ovog šefa, mislim da, više nikog nemamo u Fencing Fielcu, tako da idemo sad brzo uzeti ovaj medaljon. Okej, idem uzeti brzo ovo i bježati. GG slavce moji u komentari, jeste vidjeli? Ubio sam ju odmah. Jeste vidjeli ovo? U Fencing Fieldcu odmah sam dobio ovo sa Ninja Kornjače. Kako se kaže? Teenage Mutant Ninja Turtles, da. Kao za male Andrejke Pandrejke, okej, niš posebno, nismo dobili šta je ovo, Nemesis Arr, to nam ne treba. Oh my god, raketu sam dobio sandalica moje. Imamo tu ove SMG bolje, imamo. Oh my god, molim. Zlatni Nemesis AR sam dobio, what the fuck. Daj mi ove bolje SMG, dobro. Uzet ćemo više metaka, foregrip, ovo i to je to. GG, bye bye, oh my god. Okej, ovaj lik mi išao rašati, ali nije uspio. I to je to, za sad imam 2 kila, nije toliko loše sandalice moje. Idemo pokušati vinati sa preko 10 kilova i sami znate. Idemo ovaj hoverboard uzeti. Ovaj hoverboard je sandalice moje baš kao iz ove, kak se to zove, iz crtića. Znači, najjači hoverboard i sami znate. I to je to, ja sad ne znam je li još neko u snoti uzeo nešto, nema veze. Idemo mi u Reckless Railways, tamo sigurno imamo nekoga. Tu nemamo više nikoga, GG, easy, nice. Jako mi se sviđa ovaj tu challenge. Okej, tu je neko bio i imamo tu lika. Ima snajper, dobro. 29 ti dobio. Bye bye, bye bye kidaro, bye bye kidaro, bye bye kidaro, bye bye kidaro. Oh my god, slavce moj, koliko sam se ja sad nahajpalo bao. Sad ne znam je li ja mogu otvoriti taj drop, ja mislim da mogu, 100%. Tamo nam isto još jedan drop pada. Jel možemo pucati taj drop? Ne može se taj drop pucati. Taj drop ima unlimited HP, ali malo. Sad nijema me baš ne... Jel neko uzeo medaljon u Recklesu? Nije, okej, uzet ćemo i taj medaljon u Recklesu. U Snotiju isto niko nije uzeo medaljon. Šta je ovo sandalice moje? Full Andrej lobby, zato jer u šopu koristim kod Markonix. Nadam se da ste mi dobro sandalice moje. Hvala vam puno na podršci i obavezno mi pišite neke izazove koje želite vidjeti u Fortniteu. Ako ste došli do ovog dijela videa, obavezno napišite u komentare Gala naći si i dobijete srce od mene. Nije clickbait. Srčat ćemo ovo. Oh my god, gledajte kaj smo dobili pice, dobro. I dobili smo ove katanice. Znači, ove katane su najjači movement item, 100%. Makar trebao sam si uzeti malo pizza, ali nema veze. Okej, on je u voltu sa nalcama. E sad, kako ovo najbolje odigrati? Oh my god, sandalice moje, šta je ovo lik upravo radio? Okej, imamo zlatni Hyper SMG, on je tu sve prolutao. Ma nećemo više, mislim možemo ovo još prolutati. za neki medkit, ali GG su dali se moje komentare. Kakav kemper. Znači svi u komentare mali Andrej kempa i dobije šitan od Everlag. E, u levi šleveru imamo medaljon. Znači ovo je sad dali se moj najjači movement item. Znači ovo je brže od Lamborghinija, 100%. Zato mi se baš i sviđaju. Još je 19 ljudi ostalo živo. Nemamo tu nikoga, ni lijevo ni desno. Imamo dva medaljončka za sad. Ok, cash nam se spavno desno. Idemo mi tu gore. Gle ovo, znači možete gdje god hoćete s ovim. Ok. Bye bye, kidalo, kidalo. GG u komentare slavce moj, oh my god. Gledajte gdje mi je hoverboard skroz otišao ovdje, ili malo. Ajde, vratimo se na svoj hoverboard. Gle, možete pucati, znači možete se voziti i pucati, prejako. Vidite, to nisam baš znao. Ok, neko nam je cash uzima. Čekajte, neko je kod nas? Je li to neko iznad nas? Okej, mrtav, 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 GG, GG, okej. Gdje ovo je lik? Molim? Gdje je ono tišao sad? 50, nice, GG, easy. Gdje je ono tišao? Okej. On je gore, sandalica moja. Nice, 9, nice. Kako jako ovaj item. Bye bye, daj mi taj medaljonček. Vidite, on je isto otvorio od Ninja Kornjače ovaj drop, oh my god, prejako. E, ali nemam sad puno HP-a, oj, neko još ispod mene. Evo ga. Šta radi ovaj lik, oh my god, snalice moja. GG u komentare. Koliko tu ljudi ima, šta je ovo? A niko nije u Snoti Stepsu uzeo snalca moj medaljon. Kako me to živcirao, ono. Koliko ja sad uopće imam? 3 medaljona, ali tako? Znači još mi 2 medaljončeka mi fali. Bye bye, kidaro kamperska. Još je NPC Arr, jeste vidjeli? NPC Arr, sandalica moja. Nevjerovatno, lobao. Kakav kid, lama. 9 kilova, jesam rekao da ću vinati s puno kilova. Ovo je baš zanimljiv challenge, a ja se nadam da ću vinati. Okej, neko se tamo bori kod Rift Islanda, idemo uzeti ovaj hoverboard da budemo brži. I da možemo pucati kad se vozimo. Okej, neko je, ne znam jesu na Rift Islandu ili su ispod Rift Islanda. Aha, gore je lik, dobro. To je Peter Griffin skina, moram ubiti. Evo nam i 10 kila, 100%, znači ubijam ga iz prve. Mislim, realno šta sad imamo, ne trebamo... Točno, aha, neko se bori s botovima u Reklesu, dobro. Vidim, ovaj lik ide skroz gore. Okej. Okej. Gdje je lik? Bye bye, bye bye, bye bye. Imaj pice, daj mi te picice, poslije sam Talijan, nije clickbait malo. Koliko je ovaj challenge zanimljiv. Zapravo, ajmo mi uzeti ove pice, jer pice nas brzo healaju. Evo, u Green Glacieru imamo medaljon, sadalce moja. Oh my god, alo! Gledajte ovo, idemo ući unutra i di ćemo sad izaći? Oh my god, izašli smo tu. Prejako, sadalice moje, znači, kako jak update. Evo nam hoverboarda, nice. To sam i tražio, hoverboard. Tu bi sad negdje trebao biti taj medaljonček. Tu je. Okej. Oh my god, da moguće. Okej, hito nas je. Gdje su on sad na Gallasandalcama? Oh my god. Kakav kemper. Idemo u zonicu. A on isto ima medaljon, dobro. Bye bye, kidaro, kidaro. Neko je za nas, pokupit ćemo ovaj medaljon. 91, GG. Imam još i jednog iza nas. Gdje? Bye bye, oh my god, stalce moje, šta se upravo desilo, loma. Imamo tu pitice za baciti. Znači šta je ovo, stalce moje, imam 13 kilova, kakvi su ovo igrači? A evo ga, iza mene on. Snajpo me, dobro. Okej, gdje? On iznad mene bio i on je bio one hit. Jeste vi vidjeli ova stalca moja, oh my god. Šta on ima uopće? Michelangelo, gledalo, oh my god. Kako jak item, šta je ovo? Znači ovo je isto moving item. A nekako kao od ovog Michelangela. Kao da ste brži, ono. 100%. Mene zanima gdje se zadnji dva lika nalaze. Ovo mi je najgore, znači stalca moja, igrate game cijelo ono vrijeme i ne možete naći zadnja dva lika, oh my god. Eno lika. What the fuck, on stvarno stalce moje igra s ovim shieldovima. On stvarno igra s ovim riot shieldom. Kako jako ovaj item za movement stalce moje. Znači ove nača stvari, gledaj ovaj vozi auto. Bum. GG easy, idemo njih malo isfleksati. Oh my god. Triple edit. Koliko sam jak. I idemo malo. Use code Markonix.